Proljeće u Domu mladih naziv je programa radionica na kojima osnovnoškolci mogu provesti uskršnje praznike i to u zabavnom radu sa svojim vršnjacima. Ovo je grupa koja je nazvana robotika. Rade se robotski sistemi preko Lego kockica gotovih. Ovo je komplet Vidu. Povezuje se preko Bluetootha i onda djeca sagrade, imaju točne upute kako da sagrade nekakav automat robotića, robotska kolica. Napravili smo robota od Legića. On može hodati. Čarobni svijet životinja i biljaka likovna je radionica u kojoj djeca svoj bogati unutarnji svijet mogu izraziti kroz crteže. Sada smo posvetili ova dva dana Uskrsu i uskršnjem dobu, tako da su djeca imala priliku biti kreativna i napraviti neka neobična jaja, neobične ptice, radosna, vesela. Naglasak je naravno na tome da djeca malo dođu u doticaj sa prirodom, sa onim što ih okružuje i da ih izvedemo malo van iz zatvorenih prostora što nam Dom mladih i nudi. Zaljubljenici u film imaju priliku naučiti sve o procesu snimanja. Došli ste u filmsku radionicu Doma mladih, ekipa je ovdje na proljetnim praznicima, jučer su prvi dan, danas radimo kameru, danas ćemo raditi nešto malo kadrova, a sljedeći tjedan nakon uskrsnih blagdana ćemo napraviti nekakav filmić, nešto ćemo uspjeti do petka. Da bi snimanje uopće započelo, prva i osnovna polazna točka je ideja. Odlučili smo se da ćemo snimiti nešto kao, ajmo reći, neku osudu na rat, zato što je rat zapravo bez veze. U ratu zapravo ne bi trebali poginuti ljudi, zato što bi te osobe trebale to riješiti među sobom, ali eto, to nije tako. Piljenje, bušenje, slaganje, lijepljenje i još mnogo toga sastavni su dio radionice modeliranja. Pilimo, brusimo, mi radimo stalke za mobitele, a oni rade neke puzle. Prvo išpilimo, onda izbrusimo, sa šmigom, papirom, onda gladimo, da ne bude oštro, evo, pikavo. Sad je ovako glatko. Radionice traju do 22. travnja. Svi zainteresirani za prijavu, sve potrebne informacije mogu pronaći na službenoj stranici Doma mladih Rijeka.